Dubaju i Abu Dhabiju preko vikenda na Expo 2020. dobrim gospodarskim forumom, odličnim političkim razgovorima sa vladarima Abu Dhabija i Dubaja. Diesel je danas temeljem administrativne odluke vlade 11,29 kuna. On bi sutra, da nema ovih današnjih dio odluka koje smo donijeli, bio 13,71 kunu. Zahvaljujući činjenici da smo limitirali marže distributera i proizvođača naftnih derivata na 75 lipa, smanjili za dizel trošarinu za 20 lipa, cijena će od sutra na crpkama biti 12,53 kuna. U suradnji sa HNB-om, sa jedinstvenim sanacijskim odborom na razini bankovne unije u okviru Europske unije, uspjela osigurati da Hrvatska poštanska banka preuzme Sberbanku i time u jeku ove brutalne agresije i invazije Rusije na Ukrajinu spriječimo negativne posljedice za naš financijski sektor, osobito za štediše i klijente Sberbanke, njih ima negdje oko 70 tisuća, a time uštedimo i eventualne troškove koje bi nastali za našu agenciju za osiguranje depozita. Imali konzultacije sa partnerima, dakle ja ću još jedan put podsjetiti, željeli smo da taj resor preuzme neko od naših partnera, nažalost dio liberalnih kolega iz koalicije nije bio sretan da to bude neko iz HNS-a, pa smo onda eto odgodili tu temu zbog niza zbivanja koja su se dogodila za dva tjedna. Gospodin Paladina je u krugu ljudi koji podržava Hrvatsku demokratsku zajednicu i koji pripada ovom ideološkom krugu, nije formalno član, ali ima iskustva i kao menadžer, a i kao neko ko se bavio i sa građevinskim sektorom. Prema tome, ono što nam u ovom trenutku treba, jedna svježa, nova energija. Svi imaju svoj mandat na raspolaganju, meni kao premijeru. Vidjet ćemo što će se zbivati kasnije. Ministar Aladrović uopće nema ni uvid u to o čemu se radi. Dakle, on do sada niti ga iko išta pitao, niti o čemu kontaktiram. On živi u toj temi po režimu onoga što čita u medijima. O tome ćemo razgovarati ako dođemo u tu situaciju. U svakom slučaju, to bi bila katastrofa za hrvatsko pravosuđe, a i za DORH i za USKOK, kako se to dogodilo. Onda imamo puno veći problem. Dobro. Isto tako, predstavili smo našim kolegama i kandidata za novog ministra graditeljstva i prostornog uređenja državne imovine, to je gospodin Ivan Paladina. Mi ćemo o tome sutra razgovarati na sastanku sa našim kolegama iz parlamentarne većine. Sastanak je sutra u 9. Ukoliko on dobije potporu i njih sutra, onda ćemo krenuti u daljnju proceduru prema Hrvatskom saboru kako bismo ispunili i to mjesto koje je ostalo upražnjeno nakon što je ministar Horvat prestao biti član vlade, a s ciljem naravno ubrzavanja procesa obnove i u Zagrebu i na Banovini. Sjećate se da smo imali prije dva tjedna onu situaciju posjeta Briselu, kada smo u dogovoru sa Europskom komisijom, predsjednicom komisije, gospođom von der Leyen, produljili naravno rok korištenja sredstava iz Europskog fonda solidarnosti do lipnja 2023. što je dovoljno vremena da svi koji su uključeni maksimalne napore ulože kako bi se ta sredstva iskoristila i obnova ubrzala, to je za ovaj javni dio obnove, a naravno da želimo ubrzanje u ovom dijelu koji se odnosi na privatni dio oštećenih ili porušenih zgrada u potresu.